Johann Sebastian Bach, arija na G žici. Johann Sebastian Bach rodio se krajem 17. stoljeća u njemačkom gradu Eisenachu u obitelji glazbenika. Glazbom su se bavili i njegov djed, i stričevi, i otac, koji je bio dvorski trubač i voditelj gradskog orkestra. Johann Sebastian rano je ostao bez roditelja. Njegova je majka umrla kad je imao 9 godina, a nepunih godinu dana kasnije umro mu je i otac, pa je skrb o dječaku preuzeo njegov stariji brat. Pogađate, i taj se brat bavio glazbom, kao orguljaš u gradiću Ordrufu. Ondje je mladi Johann Sebastian prepisivao, proučavao i izvodio bratova i druga glazbena djela i nesumnjivo od brata dobivao korisnu poduku u sviranju čembala i orgulja. U 18. godini dobio je svoj prvi posao kao orguljaš u gradu Arnstadtu, gdje je upoznao i svoju buduću suprugu Mariju Barbaru. Kao voditelj crkvenog zbora, Bach je bio toliko nezadovoljan izvedbama svojih pjevača da se s jednim od njih čak i potukao. Nešto mirnije razdoblje Bachova života započelo je njegovim dolaskom u grad Weimar, gdje je radio na dvoru vojvode od Saske Weimara kao orguljaš, a kasnije i kao prvi violinist u dvorskom orkestru. U to vrijeme dobio je i 3 sina, a sva trojica su kasnije u životu i sami postali glazbenici i skladatelji. Vojvoda od Saske Weimara nije htio postaviti Bacha na mjesto dirigenta dvorskog orkestra, što je Bacha razočaralo i učinilo nezadovoljnim. Jednom je prilikom neki princ došao u posjet vojvodi i, primijetivši Bachovo nezadovoljstvo, ponudio mu mjesto dirigenta u svom dvorskom orkestru. No, kada je Bach pokušao dati otkaz kod vojvode, ovaj mu je odvratio, nema šanse. Čak ga je dao zatvoriti na mjesec dana kako bi mu izbio iz glave tu ideju. No nije uspio. Izašavši iz zatvora, Bach je spakirao svoje stvari i zajedno s obitelji preselio u grad Köthen, gdje ga je u službu primio Leopold, princ od Anhalt-Köthena. Princ Leopold i sam je bio glazbenik, pa je znao cijeniti Bachove talente. Dobro ga je plaćao i davao mu mnogo slobode u njegovu stvaralaštvu. Bach je u 35. godini života ostao udovac kada je njegova supruga Marija Barbara iznenada preminula. Već iduće godine Bach je upoznao pjevačicu Anu Magdalenu Wilke, koja je bila 16 godina mlađa od njega. Ubrzo su se vjenčali i zajedno imali 13 djece, od kojih je 6 doživjelo odraslu dob, a 2 njihovih sinova ostvarili su značajnu glazbenu karijeru. Nakon 5 godina na dvoru princa Leopolda, Bach se konačno skrasio u gradu Leipzigu, gdje je imenovan kantorom u luteranskoj crkvi Svetog Tome. Na toj je službi ostao do kraja života. Uz poučavanje učenika imao je zadaću svakog tjedna skladati kantatu, to jest pjesmu koja bi se izvodila nedjeljom i bila vezana uz biblijska čitanja. Za blagdane poput Božića ili Uskrsa skladao je i veća djela, čija je izvedba često zahtijevala sudjelovanje svih glazbenika u gradu. Bach je bio izuzetno plodan skladatelj. Tijekom svog razmjerno kratkog života od 65 godina napisao je više od 1000 skladbi, od kojih su mnoge prava remek djela. Iz tako bogate riznice nije lako izabrati jedno djelo, no ovaj put ćemo poslušati drugi stavak iz Bachove suite za orkestar broj 3 u D-duru, koju je njemački violinist August Wilhelmi u 19. stoljeću priredio za violinu i klavir i nazvao je arija na G žici. Pod tim imenom ova Bachova skladba ostala je poznata i do danas.